ne može ponuditi. Svima mora biti jasno da je lokacija Baško Polje dječje selo na jedno 5 sati vožnje od grada Zagreba, 40 minuta od Splita. Baška voda nudi javno-privatno partnerstvo. Oslobodit ćemo ljude komunalnog doprinosa. Infrastruktura je praktično već napravljena. Nema nikakvog razloga da ne sjednemo za jedan stol, da razmotrimo ono što treba razmotriti. I mislim da je jako loše da jedna sportska organizacija, pa bio to i Nogometni savez, donese jednu takvu odluku. Nisu oni da razmišljaju o strategiji Republike Hrvatske. Tu se aktivno mora uključiti vlada i aktivno se mora uključiti resorno ministarstvo. Mjesec dana nakon otvaranja Baškovačkog omladinskog doma uslijedila je premijerna prezentacija koja je pokazala svrsishodnost ovog prelijepog izdanja. Prije samog predavanja prezentacije uvodna riječ pripala načelniku Rošiću koji je izrazio zadovoljstvo što je prostor omladinskog doma zaživio. Nakon načelnika okupljenima se obratila članica Planinarskog društva Sveti Ilija Nina Divić, koja je ujedno i organizirala ovaj događaj. Usprkos malim tehničkim poteškoćama započela je video projekcija kojim su članovi Prijateljskog planinarskog društva Mosor prenijeli iskustva s planinarskih pothvata na talijanskim Dolomitima. Poslije projekcije za sve posjetitelje održan je prigodni domjenak. Zbog velike količine snimljenog materijala u prethodnim emisijama nismo imali priliku prikazati prilog s božićno-novogodišnje lovne akcije. Stoga koristimo priliku kako bi vam prikazali dijelić tog događaja. Lovna udruga Biokovo tradicionalno krajem godine organizira lov na divlje svinje i štetočine. 60 lovaca okupilo se u lovnoj kućici na zagonu, dakle je započeo lov na čiju etiku je upozorio predsjednik udruge Dragan Srzić. Velikom odazivu zasigurno je doprinijela i najavljena marenda po završetku odrađenog lova. U ovim prostorijama, u novootvorenim prostorijama naše lovačke kuće u Kotišni, evo kao što vidite sve protiče u dobrom raspoloženju, čekamo pečene odojke i nadam se da ćemo evo tradicionalno svake godine na ovaj način se družiti. Iako su lovci zbog vremenskih prilika ostali kratkih rukava, ipak su se svi zajednički ponovo okupili na zbornom mjestu u Kotišini. Vesela atmosfera i svi pripremni radovi za marendu bili su na visokoj razini. Međutim, kao grom iz vedra neba, predsjednik Dragan je priopćio. Nekakvu grešku. I čovjeka su zvali sada da li donosi odojke, a čovjek je rekao da je on mislio večeras u 9. Znači nešta vi se. Ovo mislimo večeras u 9. Znači očigledno ćemo ostati bez marende. Nakon lova u kojem lovci nisu imali sreće u lovu na divlju svinju, tako nisu prošli ništa bolje ni s domaćom svinjetinom. Poslije ove tužne vijesti pao je dogovor da će se ova marenda organizirati u precizno unaprijed utvrđenom terminu kako ne bi došlo do ponovnih neželjenih nesporazuma. Makarska moja, najljepša na svijetu. Prekrasna vremena i nezabilježeno visoke temperature u mjesecu siječnju izmamile su brojne makarane na šetnju po rivi. U tako lijepom ambijentu uočili smo nesvakidašnji prizor za ovaj dio godine. Suncem okupana Makarska rivijera i Bonaca navele su Brljanina, Matka i Akira na svakodnevni dolazak u Makarsku s neobičnim prijevoznim sredstvom, kanuom. Veliki nogometni talenat i nesuđeni prvotimac Hajduka sa svojim plovilom prišao je bliže kraju te nam je u kratkim crtama rekao zašto baš kanu. Ali proliče dolazi lito, velike gužve na cetama, pa čuješ amortizacija govori o zdravi životu, sve u životu što sam radio uspio sam. Ipak zdravlje je najveći kapital i sad radim na kvaliteti života i na svom zdravlju. I koliko vam treba od Brela do Makarske? Zavisi koliko mogu sat i po dva, mogu i za sat ako forsiram. Nakon razgovora s Matkom Jakirom preostalo nam je ništa drugo nego ovom entuzijastu poželjeti mirno more do rodnih Brela. Nakon Jama Haluša i Jama Halac na red je došla i treća bosansko-hercegovačka hit predstava. Predstava Državni lopov, koja je usprkos odigravanju rukometne utakmice između Hrvatske i Francuske u Makarsku dvoranu privukla veliki broj gledatelja, razočarala je makarsku publiku zbog problema sa ozvučenjem. O predstavi koja na komičan način prikazuje sliku društva teško je išta reći kad je publika već nakon 20 minuta predstave demonstrativno počela napuštati sportsku dvoranu.
Iako su prijašnje predstave pokazale manjkavost ozvučenja, državni lopov prelio čašu strpljenja naših brojnih sugrađana. Nakon ovog fijaska, samo se po sebi nameće pitanje izgradnje višenamjenskog prostora koji bi zadovoljio sve uvjete održavanja kazališnih predstava. Nekoliko dana poslije stigla je obavijest od udruge Kultivitis, koja je organizirala predstavu kako će tijekom ovog ljeta u vrijeme koje dogovori s gradom održati besplatnu predstavu Isprike svima onima koji su došli na predstavu, a nisu mogli uživati u njoj. U Makarskoj glazbenoj školi prošlog je utorka održan Lidrano 2014. Smotra literarnog, dramsko-scenskog i novinarskog stvaralaštva na međuopćinskoj razini okupila je učenike s Makarskog primorja. Uvodna riječ pripala je domaćinu, ravnatelju glazbene škole Željku Vlahi, koji je prigodnim riječima pozdravio sve prisutne u koncertnoj dvorani. Glazbenim nastupom ovoj su svečanosti doprinijeli učenik Mak Vranješ na saksofonu uz pratnju Hane Vlaho na glasoviru. U natjecanju su sudjelovali učenici svih osnovnih škola od Brela do Graca. Među brojnim radovima koji su dospjeli na Lidrano, odabrano je 10 literarnih radova, 3 novinarska, 4 pojedinačna i 3 skupna, koji su predstavljeni u Makarskoj glazbenoj školi. Najbolje ocijenjeni radovi predstavljat će škole s Makarskog primorja na županijskom natjecanju, koje će se održati 6. veljače u kongresnoj dvorani na Poljudu. Nakon neuspješnog prvog dijela malonogometnog prvenstva Hrvatske, izgleda da za Makarsko novo vrijeme Apfel dolaze neka bolja vremena. Loši rezultati i mršavi bodovni konto oglasili su alarm za uzbunu koji je prvog čovjeka kluba Miju Pašalića natjerao u potragu za pojačanjima. Nakon pomnog skautinga, novi su članovi novog vremena postali Igor Osredkar, Jakov Grcić i povratnik Alen Fetić. Tim povodom, kako priliči jednom prvoligašu, održano je službeno predstavljanje trojice reprezentativaca. Uloga voditelja pripala je Katici za sve Borislavu Boči Vukoviću, nakon kojeg su se medijima i okupljenim obratili novi prvotimci novog vremena Apfel. Ja ću biti kratak. Ja sam došao tu u Makarsko da osvojim titulu Hrvatske, to mi fali. Ja sam pobjednik po duši i nadam se da će biti tako i tu u Makarskoj. A recimo ono, prvi cilj nam je ući u play-off. Ja se nadam da će nam to uspjeti, imamo kvalitetu. Imamo ekipu, sad sam ja poznao u parim danama i meni je tu za sad super, sve je u redu. I što sam rekao, ja sam došao tu da osvojim titulu Hrvatske i ja se nadam da će biti tako. Iznenadna čast mi je da sam pristupio klubu Novo vrijeme koji ove godine slavi 35 godina i nadam se da ćemo opravdati na sva trojica očekivanja kluba, uprave i svih navijača. Iz ruku kapetana Tome Vrcana trojicu s više od 200 reprezentativnih nastupa svečano su uručeni dresovi Makarskog prvoligaša. Nakon povratka iz Brazila reprezentativac Saša Babić lijepom je gestom iznenadio predsjednika Miju Pašalića. Naime, nakon povratka s turneje po Brazilu, Babić je prvom čovjeku novog vremena uručio brazilski dres potpisom najvećeg svjetskog malonogometaša brazilskog Falcao. Sport je i takmičenje je ozbiljna stvar, tako da idemo stepenicu po stepenicu. Prvi cilj nam je da uđemo u doigravanje, a onda ćemo stvarno pokušati što je moguće više pobježivati i doći bar do finala. Nakon svečanog predstavljanja održana je prva prijateljska utakmica u kojoj su Makarani odmjerili snage s drugoligašem Porto Tolerom. Iako će trebati vremena za poslagivanje momčadi, već prvom utakmicom i pobjedom 6:1 dalo se naslutiti kako Makarani u drugi dio prvenstva ulaze kao favoriti u dvoboju sa svakom ekipom. Makarski Zmaj među posljednjim trećeligašima započeo pripreme za nastavak sezone. U ponedjeljak popodne prozivku i sastanak s igračima održao je strateg Crvenih Slobodan Carević. S kojim će kadrom Zmaj krenuti obranu visokog 6. mjesta, da li će biti pojačanja tijekom prijelaznog roka, rekao nam je trener makarskog trećeligaša. Evo, počeli smo prvi dan sa treninzima. Igrački je kadar u odnosu na prošlogodišnji izmijenjen na način da su otišli Vekić, otišao Jure Glavina,
nema, vidim, nema Jakira i Jelčića Mirko. Nemamo za sad nikakvih prinova, jedino se uključio mlađi brat od Puljića, pa ćemo vidjeti, on je još junior, vidjet ćemo je li zadovoljava naše kriterije. Nadam se da ćemo taj brojčani nedostatak upotpuniti dobrim radom, a uključili smo i nekolicinu juniora, čak i kadeta, da bi dosegli jedan broj igrača koji je dostatan za realizaciju plana i programa. Mislim, i cilj je uprave da bezbolno opstanemo u lizi, da budemo što bliže, ako je moguće, bliže vrhu, da pokušamo promovirati nekog još mlađeg igrača koji će ostati duže u klubu i to je onaj cilj kojega ćemo se držati. Nadam se da će mladići prihvatiti sve zacrtano, da ćemo to odraditi samim time ako to napravimo, jer plan je profesionalan, znači radi se dva puta dnevno, da će to biti naša kvaliteta za postizanje dobrih rezultata. Početkom mjeseca siječnja završen je malonogometni turnir Makarana 2013. Do samog finala najuspješnijima su se pokazale momčadi Geo Lučić i Kafebar Monako. Nakon uspješna dva tjedna, atmosfera je kulminirala na dan samog finala. Preko 1000 gledatelja imalo je priliku pogledati vanserijsku priredbu malog nogometa, koja je pokazala da su iznenađenja uvijek moguća. Kafebar Monako u sastavu Imoćana i Makarana borbenom je igrom uspio savladati favoriziranu momčad Geo Lučić, za koju su nastupila brojna imena elitnog razreda hrvatskog futsala. Na kraju visoka pobjeda Monaka rezultatom 4:1 i fešta na parketu mogla je započeti. Nakon završetka dvoboja najuspješnijim ekipama i pojedincima, makarski gradonačelnik Tonči Bilić u društvu sponzora ovogodišnje Makarane podijelio zaslužene pehare i priznanja. Tijekom prvenstvene stanke polaznici škole nogometa nogometnog kluba Zmaj sudjelovali su sredinom siječnja na nogometnom turniru u Sarajevu. Dječaci do 11 godina pod vodstvom dva trenera boravili su 3 dana u glavnom gradu Bosne i Hercegovine, gdje su odigrali utakmice protiv Zagrebačke Dubrave, Škofja Loke iz Slovenije, te Riječine i junior Nikšića iz Crne Gore. U jakoj konkurenciji naši su mali nogometaši ostvarili 3 pobjede i 1 poraz. Poslije dužeg zatišja obratio nam se Ivan Stipičević Icu sa svojim novim podvigom, pa da vidimo o čemu je riječ. Imamo čast da na Osunčanu u Makarskom ovdje rivi ugostimo na njegov zahtjev gospodina Ivu Icu Stipičevića. Po nekim humanim dijelima koje je napravio, mislim da njega posebno ne treba ni predstavljati. Znamo da je on inicijator, idejni začetnik, poznati utakmice između Debeli Mršav i Makarskom. Zatim organizator svjetskog prvenstva u gađanju iz Pračke i mnogo drugi humani i zaboravljeni stvari s kojima se on bavi. Čovjek nam je želio ispričati jednostavno jednu niza humanitarnih stvari koje on učinio i na taj način spasio mnoge ljudske živote. Jedno od njih će nam sada popričati, pa izvolite poslušajte. Izo, šta je to bilo? Šeta sam rivom. Odjednom ja primijetim jednu djevojčicu, ima oko 7 godina, kako je trčala kroz svit i pretrčala ulicu, a nije gledala iđe li auto sa rivi. Onda ja odlučim da to pratim. Ona otrči oko palmi, već se ona vraća svom brzinu, ne smanjava brzinu, a sa ove strane sa rivije nalazi auto koji je išlo 40-50 na sat i ona tamo u tom trčanju da će pretrča ulicu, a u meni se nešto, neki bunt stvorio, odjednom ja sam viknio svom snagom, stani! I ona je stala i čula moj spasonosni povik. U tom jedna žena je prišla i uvatila djevojčicu za ruku i privela je na ovu stranu gdje sam ja bio. Onda se čuju neki, sigurno su me prepoznali, rekli Ico da ti nisi viknio, djevojčica bi poginula.